Srdačan pozdrav! U ovom kratkom videu podijelit ću s vama osnovne informacije vezane za koronavirus ili COVID-19, koji se, kao što nam je svima vrlo dobro poznato, proširio cijelim svijetom i tu je oko nas u Burlingtonu i u Vermontu. Virus se naravno ne može vidjeti golim okom i u nekim slučajevima potrebno je 14 dana da se razvije, a da se osoba ne osjeća bolesnom. Taj period je poznat kao period inkubacije i što je najvažnije u tom periodu, osoba može zaraziti mnoge oko sebe. Svi moramo utjecati na to odmah da se spriječi širenje virusa. Ovo su samo neke od preventivnih mjera koje odmah možete implementirati. Perite ruke toplom vodom i sapunom u trajanju najmanje od 20 sekundi. Trudite se da ne dirate usne, nos i oči, jer na taj način će virus ući u vaše tijelo. Ovaj virus je naročito opasan za stare osobe i osobe oboljele od hroničnih oboljenja. Bolnice su već prezauzete i u narednom periodu situacija će se samo pogoršati. Preventivne mjere se moraju odmah implementirati i poštovati. Kako odrasli, tako i djeca se moraju pridržavati ovih mjera. Molim vas, napomenite ih svaki put kada uđu u kuću sa igrališta da operu ruke toplom vodom sa sapunom u trajanju od 20 sekundi. Najbolji savjet koji vam trenutno mogu dati je da ostanete u kući. Nemojte ići na posao ako ne morate, nemojte ići u prodavnicu i nemojte se međusobno posjećivati. Uskoro će bolnice biti prepune. Molim vas da svi uradimo sve što možemo kako bi usporili širenje virusa. Ovo su samo neki od simptoma oboljenja uzrokovanog koronavirusom. Visoka temperatura, kašalj, glavobolja i poteškoće pri disanju. Ako imate bilo koji od ovih simptoma, odmah pozovite svog ljekara. Nemojte ići u hitnu pomoć. Za kraj, zamolit ću vas da ostanete mirni, da se pridržavate mjera predostrožnosti. Vaše zdravlje i zdravlje onih koji vas okružuju je trenutno na prvom mjestu. Čuvajte se i hvala na pažnji.